Pozadina dovoljno tamna da naglasi blijedo lice. Inkarnat fino modeliran sivim, gotovo prozirnim sjenama. Čuj lagani prijelaz. Nježna violina predstavlja most koji modulira u tonalitet druge teme. Nepretenciozan, bez imalo patosa, maestro. U kulturu se isplati ulagati. Zato ulažemo u 100% hrvatski ječam, poljoprivrednu kulturu bez koje je naše pivo nezamislivo. 100% hrvatski ječam? Pa to je stvar opće kulture. Ove subote u Zagrebu održan neobičan umjetnički događaj koji je privukao pozornost brojnih gledatelja i kulturnih entuzijasta. Naime, posjetitelji ovog kulturno-umjetničkog performansa mogli su satima gledati kako raste ječam. Neki su izdržali više od 12 sati, a događaj je već proglašen umjetničkim eventom godine. Ja sam ovdje od jutra i baš sam se iznenadio kad su nam zaštitari rekli da se galerija zatvara, jer mi se čini kao da je 5 minuta prošlo.